U odsutnosti predsjednika vijeća zamoljen sam da vodim ovu sjednicu, on se opravda da je bolestan, pa evo ja bih vas molio da to uvažite. Ja sam to saznao tek prije sat, dva, pa tako da, evo, mislim da može... Nije odšao u sud? A ne znam, evo. Ponovno je cijelo jasno. Znači, sve bih vas skupa pozdravio na otvaranju 46. sjednice općinskog vijeća i ujedno bih predložio dnevni red, a posebno bih pozdravio evo ovdje gospođu novu pročelnicu, prvi put ulozi u vijeću, tako da zadnji put smo imali prilike čuti ime, a evo sada i vidimo osobno gospođu pročelnicu. Hvala. Evo, ja bi da, pa mislim da sam dobro rekao. Gospođa, dobro ste rekao. Ja bi, evo ovako kako je predložen dnevni red pročita, pa da možemo krenuti. Koliko znam, ima nas 11, forum je zadovoljen, neki su opravdali izostanak, neki će se možda priključiti, pa ćemo vidjeti u toku sjednice. Evo, pod točkom, dnevni red pod točkom broj 1, usvajanje zapisnika sa onda 40. sjednice općinskog vijeća održane 18. veljače 2016. pod B 41. sjednica općinskog vijeća održana dana 3. ožujka 2016. godine. 42. sjednica općinskog vijeća održana dana 9. ožujka 2016. godine. Pod točkom 2. godišnji izvještaj izvršenju proračuna općine Dugi Rat za 2015. godinu. Pod točkom 3. analiza sustava zaštite i spašavanja na području općine Dugi Rat u 2015. godini. Pod točkom 4. smjernice za organizaciju i razvoj sustava zaštite i spašavanja na području općine Dugi Rat u 2016. godini. Pod točkom 5. plan operativne primjene programa aktivnosti u provedbi posebnih mjera zaštite od požara od interesa za Republiku Hrvatsku u 2016. godini na području općine Dugi Rat. Pod 6. provedbeni plan unapređenja zaštite od požara na području općine Dugi Rat u 2016. godini. Pod 7. aktualnosti. Evo, otvaram raspravu po pitanju dnevnog reda, pa vas molim da... Evo, gospodin Zelić. Hvala, gospodine predsjedavajući. Točka 7. aktualnosti, je li to ono kad smo mi dužni pismeno nešto pitati ili ćemo moći pitati usmeno? Pa mislim da su to pismene upiti, to smo već do sada nekoliko puta spomenuli, znači nisu vijećnička pitanja, dobro. Nego... A ima li danas? Koliko imam informacije od službe i općinske, ja sam prije sjednice pita, nema nikakvih aktualnosti. Hvala pitanja. Pa, dobro. Jel se još neko javlja po pitanju dnevnog reda? Ako ne, ja bih dao ovaj ovakvi dnevni red na usvajanje. Ko je za ovakav dnevni red, molim vas da podignete ruku. Ko je protiv? Suzdržani? Znači, dnevni red je usvojen. Evo, imamo pod točkom 1. Pod A, usvajanje zapisnika sa 40. sjednice općinskog vijeća, održane dana 18. veljače 2016. godine, otvaram raspravu. Ako nema niko po pitanju ovoga, ja bih dao na evo gospodin Domagoj. Evo, gospodine predsjedavajući, želim samo napomenuti kroz ovi zapisnik 40. sjednice koliko su lakrdijski ovakve zapisnici koje je većina vijećnika donila odluku da se pišu na ovaj način. Pa ću samo iznijeti jedan podatak. S obzirom da se više niko nije javio za raspravu, predsjedavajući zaključuje raspravu te daje na glasovanje amandmane Milana Trogrlića i Domagoja Vukovića. Nigdje ne piše koji su to amandmani, ni o čemu se radi. Znači ja bi sad treba DVD laptop nosio ovdje čitat, hoćemo onda to uvesti da... Ne doma, bivši donačelnik, ne doma. Nego pitan ovdje, ili ja moram nositi nekome za objasni i laptop i CD i sve ostalo.
Da, da, svijestno. Onda ne treba... Ja predlažem da se ne rade uopće zapisnici, nego samo da se evidentira ko je prisutan, ko nije prisutan, a sve zapisnike imamo na CD-u. Mogu te reći vlada pa? Zahvaljujem gospodinu Domagoju. Ja mogu kratko govoriti, mislim da smo to već nekoliko puta spominjali i mislim da je bila takva intenca da se to napiše. Ono osnovno, ja sad ne mogu analizirati pojedinačno, ni ja ni ostali, šta je bilo bitno napisati, šta ne, jer se ne možemo ni sjetiti svega, ali pošto postoji CD, znači neki trag postoji, tako da mislim da evo, ako bude drugačiji predlog, nekad i drugačije usvojeno, može se i to, ali onda je to vraćanje na ono što je bilo prije. Pa evo, ima li još neko po pitanju? Evo, gospodin Petrić. Ma ja moram reći, pa mislim da ovo što je doma koja reka, možda ono je doma koja misli šta će mi bude što će. Doma koja je pravo, mislim već kad se donosi neki zaključak i piše da se nešto doni. Da red bi bija samo da se navede šta se to doni. I koje, da znamo, da ostavim pisanom tragu, da sada ne moramo mi gledati sve, da je bio ni ono i neko će dobiti taj zapisnik pa će pročitati. Samo da se zna, da se navede taksativno ono što je neko predložio, da je to, to nije neki problem, ja mislim. Da to ne bi opteretilo onoga ko piše zapisnik, to je zapisnička, a da bi to ipak bilo dobro da ostane. Ako ne znamo u čemu se glasa, samo bi tu pravo spomenuti, to nije neko. Dobro, evo, može biti kao neka sugestija zapisničaru da uvaži ovo, pa da možda u sljedećim zapisnicima budu malo detaljnije opisane bitne stvari ili ono što je bitno navesti da se navede, šta je zaključak, šta je amandman i tako te stvari. Je li ima neko još? Evo, gospodin Čizmić. A evo, na četvrtoj stranici ovdje gdje se raspravljalo o socijalnom vijeću, kaže sa 5 glasova za, 7 protiv i jednim suzdržanim usvaja se prijedlog da se za člana socijalnog vijeća bira Goran Mladić. Znači da se ne bira. I ako smo imali na sljedećoj sjednici ponovno tu točku, ovdje je greška. Dobro, to bi trebalo stati da se ne bira. Ili da nije izabran. Tako bi već bila formulacija. Dobro, to se može ispraviti. Mislim, pa se usvoji. Jel ima još neki primjer, Duje Vuković? Pa nema primjeri, nego ja bi se sa profesorom Zelićom složio, ja mislim da najbolje ovo uopće pisat ima CD i tako će se riješiti svi problemi, greške. I ovo je samo po mene gubljenje vremena i ima CD, sve se može vidjeti. Najmjeru davnije. A dobro, mislim da bi trebao biti neki pisani trag po poslovniku i poznam. Zapisnik je ljudi mjerodavno, nemojmo se sve. Nemojte samo, molim vas, javite se za riš, svi ćete dobiti riš, a nemojte jedan drugome upast, evo, brete, izvolite. Mislim da je zapisnik mjerodavno, jer mi dižemo ruku za zapisnik, ne dižem ni za CD, ni za ovo, ni za da to trag koji ostaje službeno, objeren je to to. Nemojmo govoriti da ja imam zapisnik, ja imam zapisnik nešto prekontrolirao pa ću sutra reagirati. Ali ovo što mi danas dignemo ruku i to što se pričatira, tu je mirodan. I CD može meni dobro izboriti, može tebi izboriti. Ja bi se složio s ovim, mislim da je ovo i obaveza na neki način zakonska da se usvaja u formi pisanoj, a ujedno i da je po poslovniku da se usvaja, bez obzira što je CD prilog ovom zapisniku. Evo, gospodin Zević. Neću odbaciti temu, ali mislim da bi ovo bilo pravo pitanje za našu pravnu službu da vidi da stvar, kao što sada u doba elektroničke pošte, više nisu ni pečati nešto ali potrebno, da li je uopće više potrebno ovo, ma kako ga detaljno pisali, uvijek je nešto ostalo. Na čelo tu, da li mi možemo donijeti odluku, pa da naše službe koje ovo pišu, koje ovo tiskaju, oslobodimo toga, da li može, ako izvoli kolega Bendo moj ili tvoj CD, ostave drugi, ostave original. Dakle, pravno slučni za mogli da vidi da li možemo uopće bez ovakvih informacija. Kako? Ali šta ću ja ti za ruku? Da ću mu šta? Pa se ćemo mi posvojati. Na drugi put bi tu temu da dodijeli. Nije ben da se ono platio ovo. Dobro, ja bi se složio da iđemo da ne bi sam raspomenuli. Ja smatram da pisani trag treba bit. Da, on je bija intenca da on bude šta sažeti, a da bude sadržaja. Slažem se i sa Domagojem u smislu da se zna šta je amandman, šta je ovo. Možda tu evo malo
I gospođa Marija je to odnedavno počela voditi, pa možda neke stvari i nema prevelikog iskustva u vođenju zapisnika, pa ćemo za sljedeće pute se potruditi da neke stvari budu tu prezentirane u zapisniku koje su, a takvu smo odluku donijeli, treba je poštivati. Ako će se mijenja kakva odluka, onda je to nešto drugo. Evo, gospodine Domagoj. Samo ću ovo na osvrt kolege Duje. Pa zapravo zapisnici se u vladi pišu, zapisnici se pišu u županiji, u skupštine županije Splitsko-dalmatinske. I stvara da smo mi jedina općina koja bi radila na način da se zapisnici ne pišu. Drugo, u nijednog momenta ja ovdje na gospođu Mariju ne bacam krivnju. Ona je naslijedila ono što je ovo vijeće donijelo, a što je već prije nje pisao gospodin Škopal. I ja sam rekao, i to stalno ponavljam, dok se ne vratuje zapisnici da je iz njih vidljivo što smo donijeli odluku, kako se raspravljalo, ja neću nikad dignuti ruku za ovakve zapisnike. Dobro, tu je Vuković. Pa evo baš sa što je rekao kolega Domagoj, rekli ste na državnoj razini, županijskoj razini se to radi. Pa baš istog razloga bi nešto trebalo i promijeni nabolje, da vidimo šta se tamo događa. Znači da mi nešto pokrenemo. Predložimo u svoje. Dobro. Gospodin, tu je se završio, gospodin Čiznić. Ma evo, pozdrav svima. Smatram da ova rasprava nema smisla. Trenutna je rasprava o zapisniku 41. sjednice općinskog vijeća, a ne o načinu pisanja zapisnika. Ako ćemo raspravljati o načinu pisanja zapisnika, to možemo staviti drugi put na vijeće. Toliko. Dobro, ja se ne bi složio, jer smatram da je ovo dio rasprave po zapisniku i primjedbe na zapisnik. Znači, ili je se 40, a ne 40. Ne mislim da je nešto... Mi smo uzeli 40. Da nije vezano za vas. Je li možemo zaključiti ovu raspravu i dati na glasanje zapisnik za 40. sedmice? Ako može, ja bih vas molio da usvojimo zapisnik sa 40. sedmice. Ko je za? Ko je protiv? Suzdržan? Evo, Marija, ja, prije mi rekla, Marija, neću nija moći protiv, jer vas ne vidi dovoljno da ja pogledam ko diže ruku za se, ali bi vas molio da malo, evo ovako, ono suzdržanije, pa da se može brojiti, da ona može evidentirati. Znači, usvojili smo zapisnik sa 40. sjednice, prelazimo na zapisnik sa 41. sjednice. Otvaram raspravu po ovom zapisniku, jer ima neko da se javlja. Ako nema nikoga, ja ću iskoristiti prigodu zato što sam uočio jedan detalj koji nije možda toliko prebitan, ali je isto kao u smislu vjerojatno greške. Ovdje piše na stranici trećoj, kad se glasovalo vezano za usvajanje novih, za prijedlog novih članova socijalnog vijeća, onda se u jednom momentu glasalo sa 8 glasova za, 1 protiv i 4 suzdržana za gospođu Dijanu Recegović, isto tako 8 za, 1 protiv, 4 suzdržana, onda kasnije imamo za Gorana Mladina 5 za, 6 protiv i on nije sam glasao, znači to je 12. Niti se ne navodi da li je neko napustio sjednicu, da li neko nije glasao ili je to greška. Znači doli, ako možete pratiti, doli je 12 glasova, gori je iznad ovoga 13, a glasalo se u biti jedno za drugim. Pa ne znam u čemu je greška ili je neko napustio, jer vidim da vamo piše na jednom dijelu da je neko napustio ili je došao na sjednicu, pa možda je to tako da taj detalj ostane zabilježen. Je li ima neko još po ovom? Ako ne, ja bi dao zapisnik 41. sjednice na usvajanje. Ko je za? Mare Kruis. Ko je protiv? Suzdržan? Jedan suzdržan. Znači usvojen je zapisnik sa 41. sjednice. Sad ćemo
riječno zapisnik sa 42. sjednice. Otvaram raspravu po zapisniku. Ako nema rasprave, dao bi na usvajanje. Znači, ko je za da se usvaja zapisnik sa 42. sjednice općinskog vijeća? Je li ima neko protiv? Suzdržan? Jedan suzdržan. Znači, usvojen i zapisnik sa 42. sjednice. S time smo i završili sa točkom broj 1. Pod točkom broj 2, godišnji izvještaj o izvršenju proračuna općine Dugi Rat za 2015. godinu. Materijalima ste dobili ovdje sve što je vidljivo iz ovoga. Za nešto podrobnije, evo, načelnika, da li želi uzeti riječ? Hvala, evo, ja bih na početku pozdravio sve naše vijećnice i vijećnike, predsjedavajućeg, zamjenika predsjednika, općinske djelatnike, evo dobili smo i novu općinsku djelatnicu, već se je pozdravili. Uvijek još uvijek, znači, da će nam ona u budućnosti pomoći da se skupa ovo bolje funkcioniraju radi. Malo. Pozdravio da zaposlenike i predstavnike medija. Tu ste dobili ovaj materijal, dosta opširan kao što je uobičajeno, pa bila samo nekoliko uvodnih riječi da započnemo sa ovom točkom i onda ćemo se uključivati u raspravu. Evo, kao da ste dobili plan za prošlu godinu i izvršenje gledano za prihode i rashode, možda je to malo osjetljivije pratiti na ovom obrazloženju konačnog izvršenja koje je dato na kraju. Tako da su ukupni prihodi planirani u iznosu od 15.271.000 kuna. Ako gledate ovu prvu stranicu, to je ono što je bilo predviđeno. Sada bi trebalo ovu kolonu iz ovoga plana 1 i 3 izdvojiti, pa bi dobili tu cifru koju sam ja rekao, jer moje ukupne prihode treba dodati ovih 300.000 prihoda od prodaje nefinansijske imovine, a to se odnosi na stan. Ukupno izvršenje je, dobije se ako ukupno izvršenje prihoda, ako brojimo ovi prihode od 18.624.625.000 i 45.000 iz ove treće reda, jer je to toliko bilo izvršenje za 2015. To je ono što smo dobili od tih stanova. Za rashode, ukupne rashode, onda bi bilo pogledati isto tako ove dvije polovane, kako sam ti ja rekao, tako da smo oni planirani u iznosu od 22.643.694,7 lipa, a ostvareni su u iznosu od 16.777.615 kuna. Ako pogledamo malo ove viškove, vidjet ćemo da su oni u 2015. iznosili 1.892.000 kuna, a u 2014. su bili 7.373.644 kuna. Sve to zbrojeno je 9.264.744 kuna i to je u 2004. raspoređeno u rashode. Ako idemo malo po ovim stavkama, onda bi samo odložio da gledate ove stavke koje imaju ovaj točku na kraju, jer one su pravi podatak, ako ste drugo je nešto što je drugo, pa se dalje dijeli. Ovo je prvoj stranici, ja bih samo neke stvari pomenio, pa ćete i ostalo. Vidimo ovdje ovu stavku 6.1.5.1 od minus 597.037 lipa povrat poreza. To je više po ovim indeksima nego što smo mi planirali, a to znači da
nam zapošljenje zapošljavanje ne idu dobro, da ima ovaj, kod toga dosta poreza koje nam u očima mora po zakonu raditi se pozitivno na povjernicima. Evo, ja bi sad vidio na ovu drugu stranicu, ovo sam samo ja neće stvariša pisao, pa ova, ću drugi 6.4.2.3.1 je dođe kojeće sjemičke na granici. Ovdje vidimo jedan isto ovaj nepovoljan indeks, a tu je zbog toga što ovaj gospodin Čović na internet isplaćuje uredno ovaj sve svoje kamate, platio samo 3 rate, a treba neko više od toga. Stavka 65268 ima isto jedan indeks 490 nepovoljan, to su zapravo sezonci, dakle je to tako, ono su prošle godine imali dosta sezonaca u odnosu na 2014. Imamo sad stavku 6, 5, 3, 2, 1, komuna na natjeran poslovnih prostora, pa sad ispada je to nešto povoljno, zato se radi o tome da je bivša tvornica nam uplatila ovaj neki dug. Što se tiče rashoda, to je oko jedan indeks koji je meni oko malo zašao da oko 3, 2, 1, 3, 261, to su seminari znači za dokrenika, naši slavici dao neko da prije prva dvije, pa on je ušao u kada polaganje su to zvukita. Naravno, bivše naše pjedmoce odluđe Karmen Vicita. Ovdje je stavka 3.2, 3.1.2. Sad ispada nekako da je po zadnjem indeksi, odnosno znači kad se isporedi 2015-2014 isplata kao da mi manje trošimo, ne trošimo manje, nego je naprosto razdijeljeno posebno trošak struje, a posebno mrežarine i zbog toga je da indeks takav kakav je. Ovdje održavanje javne rasvjete isto održavit indeks u odnosu na prethodnu godinu, znači na 2014. A to je zbog toga što smo dosta izrađivali ove bužine da se može postaviti javna rasvjeta. Stavka 3.2.3.7.9.3.8 intelektualne usluge usporedi 2015-2013, da je stav dosta velik, to je to što smo imali u sučinu sredica za poslove odlagajućih poslova. Drugo da smo gdje to izgleda da smo potrošili moje MPP-a, to je zbog toga što je radi se u stavci 3.2.9.9.0, to nam je kulturistička zajednica skočila sa pokrivanjem nekih računa, tako da mi nismo morali se ovaj sam došli iz općeg proračuna. Zatim imamo stavku 3.4.3.4.9.3 izdržak drugih sporova, isto je dosta visoka stavka od 145.7.14 lipa, to je zbog toga što je vidite krivac dobila neke sudske spojeve u odnosu na nas. Iako ja smatram da to nije u redu i da tražio sam se napravi revizija, jer svjedočenja koja su bila u budući predstavnika općine nisu išla općine u korist, a ja mislim da je treba biti obrnuto, pa ćemo vidjeti kako će to još na kraju završiti. Evo sad, kad bi samo se neke stavke spomenuo, vi imate tu mogućnost bilo koji da detaljno razradimo.
došli bi do ovog drugog dijela koji se zove posebni dio, a on se odnosi na rashode po organizacijskoj i programskoj klasifikaciji, kako nalaže zakon o proračunu. Znači, sve ono rashode što su vidi ovdje samo malo detaljnije razrađeno i na kraju ovaj indeks koji je ovdje nalaže kao 3.4 je dozirana greška, pa ćemo trebati to administrativno ispraviti. Nije 3.4, nego je to indeks 4.3, dakle, ostvareno za radove 2015. plus ono što smo planirali za razdoblje 2015. Evo, toliko gospodine predsjedavajući, pa sad možemo i evo, zahvaljujem na uvodu. Otvaram raspravu po ovome godišnjem obračunu za 2015. godinu. Sad neko javlja za riječ. Znači, sve je razno. Evo, gospodin Domagoj, izvolite. Zanima me ovdje u prihodima. Pomoć iz predpristupnih fondova. Bilo je nešto planirano, ostvareno u gospođa Ivanka će odgovoriti. Ma, mi smo trebali planirati puno više, mi još uvijek nismo dobili od pomoći od fondova Europske unije za tematske staze koje se kod nas provlače već i četvrtu godinu. Posao je završen, sve je poslano na kontrolu, kontrola je provedena, sve je potvrđeno, ali još uvijek čekamo novac za tematske staze koje smo napravili, ja mislim čak i preklani. Jutro sam čak zvala ministarstvo da vidim šta je s tim baš jutro slučajno nevezano od ovogodišnjeg obračuna, pa su mi rekli da se strpimo još malo i da će sredstva stići sad kaže. Tako da to je nešto što mislim da se radi o iznosu od 400-500 tisuća kuna koje moramo dobiti, ali ne možemo početi planirati kad ne znamo kada ćemo i dobiti. A sve smo platili račune i čekamo samo porast sredstava. Evo, nastavak pitanja, s obzirom da je bilo planirano 400, zašto se prošle godine stavilo ovih 66 tisuća, nije ostalo 400 kako je bilo planirano? Ne, nije to plano, 66 to je izvršenje. Ovaj prvi stupac je ostvareno prethodne godine, a ovih 66 je ostvareno u 2014. Znači da smo mi 2014. dobili određeni neki iznos i sad smo dobili mi nekih 50 prije mjesec dana, ali ukupni iznos od nekih 500 tisuća kuna što ih nismo dobijali na 500 kuna. Ima još neko po pitanju ovoga? Pogledajem vam dobro. Evo, izvolite. Pa evo, interesantno se gospodin Vijećnik postavio pitanje, ali ako ste malo pratili u tisku tog Dalmacije, odnosno da je subote od 91 općine na području čitave Dalmacije, znači Zadarska, Šibenska, Splitsko-dalmatinska i Dubrovačka općina, samo 8 općina je dobilo neka sredstva iz Europske unije, a među tih općina 8 općina smo i mi. Iako ja smatram da je to malo, znači da nismo mi svi skupa još to dobro sažvakali i dobro ušli u tu papiru da više novaca izaći. Dobro. Da se još neko javlja, gospodin Domagoj ponovno. Ja ću podsjetiti načelnika i vijećnike da smo mi prije 2 godine iz njegovih usta čuli upravo riječi kako je između ostalo zaposlena osoba koja će raditi na predpristupnim fondovima i da ćemo ostvariti određena financijska sredstva. 3 godine je to već. Dobro, znači da je vrijeme na početku uzima 3 mjeseca. Tako je. Gospodo, pogledajte CD, pa ćete biti. Ne spominje ja 3 mjeseca, nego prije 3 godine. Ja se sjećam, ako se već ne sjećam. Pogledajte CD.
gospodine Vijedniče, vjerojatno je želje će biti, ako to ne, gospodin, ja radim sveki posao. Gospodine načelniče, i vi dobro znate što ste govorili. Piše vam na CD, odnosno, snimljeno vam je sve na CD. Ne treba, ima CD. To se potrudite vi, bivši donačelniče. Dobro, jer ima još neko? Ako nema dalje nekakvih pitanja, ja bi stavio ovaj godišnji obračun, proračun općine Dugi Rat za izvršenje, znači proračun, izvršenje proračuna općine Dugi Rat za 2015. godinu na glas, na usvajanje, koje za ovakav proračun. Je li ima neko protiv? Je li bitno prije glasanja? Suzdržan? Evo, Ivanka je nešto tila ovaj. Samo da evo uz ovaj godišnji obračun da ide i odluka o rasporedu rezultata, to više da se zadovolje nekakvi knjigovodstveni i računovodstveni kriteriji na koji način će se zatvoriti, preknjižiti, jer mi smo zapravo prošle godine ostvarili veliki višak prihoda poslovanja, a manjak kapitalnih prihoda, jer zapravo smo ulagali kapitalno, a nismo imali kapitalnih prihoda, pa čisto radi računovodstvene forme da imam odluku, imate u prilogu da je ovaj, da se donosi odluka o raspodjeli rezultata i dobro, jedino bi da primjedbu da je to ona mogla biti posebno i to točno je prišlo, jer ovako je ono sve skupa u ovom. Pa je možda to ovako, znači je li pratite o čemu se radi, na zadnjoj stranici ovoga izvršenja proračuna ima odluka o raspodjeli rezultata iz 2015. godine, imali potrebe da o tome nešto rečemo nakon Ivanke. To znači ovo bi trebalo dati na usvajanje, isto tako glasanje. Znači, ko je za ovakvu odluku o raspodjeli rezultata iz 2015. godine? Ko je protiv? Suzdržan? Evo možemo i s ovom točkom završiti, znači usvojen je godišnji izvještaj o izvršenju proračuna općine Dugi Rat za 2015. godinu. Pod točkom 3 imamo analiza sustava zaštite i spašavanja na području općine Dugi Rat u 2015. godini. Dobili ste u prilogu materijal, a ja bih uvodno zamolio gospodina Pavla Tomića, jer on će tu bolje objasniti o čemu se radi. Evo, Pavle, izvolite. Evo. Hvala. To je obaveza koju imamo temelju programa Vlade. Zakona, svake godine se radi na analiza prethodne godine i smjernice za organizaciju razvoja sustava civilne zaštite za sljedeću godinu, pa je tako suradnja s načelnikom stožera civilne zaštite općine Dugi Rat održao sjednicu i predložio općinskom vijeću da se prijedlog ovih analiza kojom se radi nekakva pregledava stanje od 2015. godine što se tiče samog sustava civilne zaštite. Evo sad, ja mislim da je svi materijalima ima, tako da ako ima nekakvih pitanja, bilo bi možda bolje da na takav način budemo da jednostavno izložite li sva pitanja, ja ako bude zvan dovoljno da govorim, a ne da se ja čitam ove materijale koje je dosta ono. Dobro, evo, čuli ste uvodno, jer ima neko pitanje po pitanju ovog izvještaja od analize stanja sustava civilne zaštite. Ako nema nikakvih pitanja, onda možemo preći na... Evo, samo ako možete. Evo, izvolite, gospodine Domagoj. Kaže, izrada plana izgradnje higijenske mreže na području općine Dugi Rat.
s obzirom da turistička sezona već dolazi, zar ovo nije trebalo biti već sa vodovodom napravljeno i odrađeno? To čitati vi analizi. To smjerim. Kad su smjerim? Dobro. Čitati analizi. Dobro. Smjerim. Onda je smjernice trebalo usvojiti. Ne, ne, radi se analiza prethodne godine, pa potom smjernice za... Ovo je za 15. analizu. Ja bih samo možda pripitao vezano za ovo, da li ovo, nekako mi je malo nejasno ili nisam dovoljno informiran, ovo peto financiranje, pa se navodu ove ostale stvari koje su sezonsko čišćenje plaža, troškova rekonstrukcija, da li to sve spada u ovu analizu stanja sustava? Je, znači, je, to je po zakonu. Po zakonu to ima uputa Državna uprava za zaštitu i spašavanje, znači sve one aktivnosti kojima se doprinose zaštitu čovjekovog zdravlja i zaštitu u smislu samo zaštite i spašavanja, ponovo me sada zakon što se mijenja, civilne zaštite idu u ovaj proračun, odnosno stavku koji se prije. Znači sve se to zbraja i to dođemo do ovog iznosa koji je. Dobro, hvala. Jel ima neko još? Ako nema, ja bih dao na usvajanje ovu analizu stanja sustava civilne zaštite. Ko je za usvajanje? Jel ima neko protiv? Suzdržan? Znači, jednoglasno. Možemo prići na četvrtu točku dnevnog reda. To je smjernice za organizaciju i razvoj sustava civilne zaštite na području općine Dugi Rat u 2016. godini. Pave, da li ćeš ti opet uvodno? Pa hoće je okratno, samo da ću to analiza na analiziramo stanje u prethodnoj godini, tako ovim smjernicama na temelju analize i iskustva pozitivnih i negativnih, rade se smjernice za organizacijski razvoj sustava za 2016. godinu. Tu je osim ovih financijskih iznosa koji su navedeni i određene smjernice u smislu donošenja planskih dokumenata, pa posebno elaborirana civilna zaštita, stožer i civilna zaštita, vatrogastvo, skloništa, službe koje se bave zaštitom i spašenstvom, poredovanje djelatnosti itd. itd. Onda mogu ja doma bolje govoriti vezano sa izradom ovih plana izgradnje hidrovatske mreže. Mi to kroz već unatrag dvije godine smo pokušavali se izgradnjom kanalizacije postižavati da u čitavoj trasi kanalizacije kuda ide da se izgradi hidrovatska mreža. Međutim, tu smo naišli na dosta velike otpore. Samo u početku projektiranja, potom kad nije se pristalo da se projektira, jer to je se sredstva iz programa Jadran isključivo za odvodnju, a ne za vodoskrbu, a hidranska mreža smatra vodoskrbu. Onda smo pokušali same izgradnje postići dogovor sa vodovodom da mi participiramo dijelu troškova njihovi pa da napravimo taj na određenu hrvatsku hidransku mrežu. To smo djelomično uspjeli, tako da smo na kućama dobili na tri lokacije hidrante nove i zato smo ovdje stavili da je potrebno izgradnja hidranske mreže, znači napraviti gotovo pa nekakav projekat te hidranske mreže dobu sa vodovodom, pa kroz ovaj realizaciju projekta kanalizacije Dugi Rat i Senice ga realizirati na ovo ostalo područje, znači samo mjesta Dugi Rat i potom na Senice. Dobro, hvala. Otvaram raspravu po ovome. Evo, gospodin Zević. Hvala. Nema Pave. Evo, čitam ovaj dio ovdje, pogledam sklonište. Znam dobro da sam tamo prije 50. godina za građevinsku dozvolu morao dati 2% procijenjene vrijednosti objekta Krčevići kuće u Boju Livi za tada se zvalo ratno sklonište. Ja sam ovdje općinski vijećnik, čovjek sa iskustvom, vremešan. Ja opet ne znam u slučaju potrebe gdje bi to ja održao, a ponoviti gdje bi savjetovao nekom drugom.
Ovdje kažete da je potrebno napraviti popis postojećih skloništa, bilo općinsko vlasništvo i tako dalje. Ja sticajem okolo se zna za neke ovdje u ovim zgradama kod apoteke i tako dalje. Međutim, bi li trebalo biti obavješteno građanstvo, to mene nemaju smisla ako se za njih ne zna. Pored popisa, bi trebalo napraviti oznake, informacije građanima gdje se nalaze i takve stvari. Jer u ovom tekstu ovdje, u ovih 5-6 rečenica, je samo rečeno popis ili općinsko vlasništvo i tako dalje. Da li se planira tu nešto što je bitno, da Bog da nikad ne treba, ali kad zatreba onda svi su pametni. Zašto ne bi se sad poradilo na tome ni neki veliki novac, da se bude popisa, da je jasno obavijest bilo putem interneta danas, bilo putem oglasa, oznake gdje su skloništa i tako dalje. Mislim da bi bilo to Bog napravio. Naravno, da. Kažu. Hvala. Hvala. Jer, pa, imaš potrebe nešto. A mogu odgovoriti da je ta skloništa, javna skloništa, već jak se nalazi, znači, samo mjesto Dugi Rat, to je ovdje u prostoru Rijeka, nekako se tada takav i nasljed nosio na tom skloništu, znači da je planirano da izdrži nekakav atomski udar. Međutim, taj prostor zajedno sa nerješavanjem imovinske situacije ljekarne koja je bila općinska pa je nekakvim manovitim načinom prešla u vlasništvo Županijskog doma zdravlja, isto tako i taj što sklonište koriste oni za skladište. Jednostavno to sklonište više nije u funkciji. Zakon i pravilnik o skloništima definira da se može to da, međutim, mora postojati točan, utvrđen postupak u slučaju potrebe na koji način taj korisnik toga skloništa, šta ga pretvore u skladište, mora napustiti, odnosno mora izprazniti skladište. To je jedan slučaj. Drugi slučaj, kad smo imali skloništa u privatnim zgradama, gdje su ljudi ta skloništa pretvorili u nekakve ostale, neke razne druge stvari. Znači, to je ovaj period od tamo 96-97 kad smo više nakon ove ratne djelovanja ovdje što su bilani uzbudne ratne djelovanja. To je poslije prošlo, prešlo i nije se koristilo, nije se održavalo. Tako da je naš plan sad da popišemo, dođemo do toga, napravimo i mapiranje tih skloništa, javnih skloništa. A druga skloništa su privatna skloništa, znači skloništa se smatra svaka utvrda koja je ispod razine zemlje i gdje se može sakriti skloniti veći broj ljudi. Oni ne mora imati ona vrata od metra debljine, metalna, nefutbolja, bilo šta. Znači, naša plan zaštite i spašavanja definira točno postupke u slučaju potresa gdje se kod sklanja, kako se sklanja. A plan je objavljen na službenoj strani Srpske Države. Evo, prije nego da dan riječ, vidio sam, zapisao sam sve, samo bi tija iskoristio jedna poruka, ali ovo baš sam tija pitao, što se sad završno reka, ovo su skloništa vezana za određene ugroze takvog tipa, ali me zanima vezano za neke ove tipa potrese, sve, jer imam određena u planu smještajne kapacitete, nešto ne da može. Mislim da, evo imate priliku, ako niste otvorite drugi rok kraje, pa ćete vidjeti s desne strane jednu ikonu, imate procjena ugroženosti stanovništva i plan zaštite i spašavanja, da ćete vidjeti da je razrađeno do detalje, znači svaka ugroza je razrađena do detalje po stupnjevima urušenosti određenih objekata. Pa imamo tako recimo slučaj da je, ne znam, ugroza neka pogodila jesenice, da je onda su smještajni kapaciteti privatne kuće. Kućama ili kao uđi, ili šatarsko naselje na okamo igralištu, ili u slučaju nekakvih drugih da onda možemo koristiti u zimskom periodu, a imamo takav dogovor i to učimo u plan procjenu, znači kapacitet brodara ima preko 180 brodova, to je neki smještajni kapacitet, oko 2000 ljudi. Dobro, hvala. Evo, Duje Vuković. Ništa, šta će Pave se trudi i to, svakam čast na me trudu, ali ovo je presmiješno. I treba reći, skloništa nemamo, a posebno mi je ovo smiješno za ljekar. Znači, u onom momentu kad budemo dolaziti, ne dolaziti, kad bude neko dolaziti, znači u tome momentu treba
ispradi to skladište. Iako nije loše, ima ljekova unutra. A dobro, nema ih i gotovo. Izaći ću veseli. Ja vam stavam urene. Evo, hvala. Ovo što se ljekarna je problem. Ljekarna problem jer je, mislim, to je imajstvo pravi problem jer je vlasništvo prešlo sa općine, reka sam vam kakve pute. Čudnim nekakvi na županijski dom zdravlja. To je pitanje. Sad će naši odvjetnici vratiti. Oni će to riješiti. Evo, Jadran Čizmić. Evo, ja sam imao, mislim da sam sad dobio odgovor, ja sam te pitao, je li samo prostor ljekarne priša, izašla iz vlasništva općine Dugi Rat ili je iz sklonište izašla iz vlasništva? Znači, će ti cili podrumi prizemlje. Ok, hvala. Dobro. Je li ima još kakvih pitanja ili rasprave po ovome? Evo, Damir. Ne, ispričavam se, su ti se javili. Ispričavam se, tebe sam se javio za rič. Ako nema, ja bi dao na usvajanje i ovu smjernice u organizaciji i razvoju sustava civilne zaštite na području općine Dugi Rat u 2016. Molim vas samo malo mira, ko je za? Je li ima neko protiv? Suzdržani? Znači usvaja se jednoglasno odruženje. Možemo na petu točku dnevnog reda. Plan operativne primjene programa aktivnosti u provedbi posebnih mjera zaštite od požara od interesa za Republiku Hrvatsku 2016. godini na području općine Dugi Rat. Uvodna rič, da li će opet Pavet? Po programu vlade da stručka dva prijima obaveze svaka jedinica lokalne samouprave u smislu zaštite od požara za znači ljetni period, to je period 2.6.39. da se napravi provedbeni plan po tom programu vlade za područje svake jedinice lokalne samouprave. Pa tako u tom smislu smo mi to i napravili. To je on sadrži nekakve normativne i opće odrednice, znači u smislu dokumentacije koja je potrebna, koja će se napraviti, koja postoji. Među tom dokumentacijom su i ovi, što smo dosad usvojili, analize, smjernice, pa zatim ovi provedbeni plan, plan zaštite od požara i tako dalje. Znači određene odluke koje naši ni sam donijeti odluke o broju sezonskih vatrogasaca za ovu sezonu, izviđaš konkretno po konji, korištenje građevinske mehanizacije i tako da, znači toga. To smo ima, isto bismo tako stožer civilne zaštite održan u sjednicu i uputi, a ono, sam su najme. Slušajte, možda vidjeti određene, ajmo reći po navodnike, apsurde, kod provedbe ovoga, znači ti se daje određene rokovi provedbe, pa ćete vidjeti da su određene stvari stavljene, da je rok provedbe 1. lipnja, danas je 7. lipnja, ali to je iz razloga što je sam program vlade donesen prekasno, tako da je u njemu su isto tako zakašnjeni rokovi, pa smo mi morali to poštivati. Dobro, po pitanju ovoga, kakvih pitanja? Ako nema niko da bi dao ovaj plan na usvajanje, ko je za ovaj plan? Je li neko ima protiv, suzdržan, znači jednoglasno se prihvaća i ovaj plan. Točka 6. Provedbeni plan unapređenja zaštite požara na području općine Dugi Rat u 2016. godini. Evo, Pavel, znači tu su organizacijske mjere koje mora ispuniti vatrogasna postrojba DVD-a u smislu zaštite od požara u 2016. godini, određeni normativni ustroj, tehničke mjere, znači vatrogasna obrana tehnika da budu u ispravnom stanju, određene izvršitelji se tu određuju, potom ponovno ovo što smo pričali malo, je ova hidranska mreža, da smatramo da je jedan bitan element sigurnost, odnosno element zaštite od požara, potom urbanističke mjere koje su definirane prostorni plan, znači dalje od objekata su nekakvih manipulativnog prostora za rad vatrogasne tehnike,
mjere zaštite nelegalnih odlagališta otpada kako se spriječilo uzročno prijanje požara na otvorenom prostoru i ostale organizacijske i administrativne mjere, te naravno i kroz ovaj plan morali smo iskazati i plan izgradnje vatrogasnog prostora. Evo, da se završi. Evo, čuli ste i ovo uvodno, ako ima neko popitanje ovoga, kakvih pitanja. Evo, gospodin Domagoj. Samo jedno pitanje, ali, kaže, točka 1.1.1, razdoblje od 1.10. do 31.5. 2016. godine. Jedna smjena od 7 do 7, to je jedan vatrogasac dežura 24 sata. Mislim da je tu greška. Ne, mislim, ovo je jedna prva smjena. Ne, 24 sata je cijelo dežurstvo, nije jedna vatrogasac dežura 24 sata. Ovdje ispada jedna smjena ili prva smjena. Spalo bi prva smjena, smjena od 7 do 7. Nekako mi to ne štima, ali ako tu je po vašem podrojima štima, onda u redu. U smislu da je 24 satno da je žurstvo po jedna osoba, a inače su smjene od 12 sati, znači ima dnevno. Javite se za riječ pa ćete dobi, ali nemojte ovako upadati. Ja sam samo pitao da je smjene nešto. Da evo, načelnik spominje da bi trebalo biti u planu da je to greška do 1.5.2017. Onda, evo, trebalo bi ispraviti to u... Evo, Pave će prebilježiti i ko već pa će se to ispraviti. Damir se javlja za riječ. Evo, ako kad se maknemo malo na kućino, da meni se bar tako čini dosta ovdje vatrogasaca, Jadran, Milan, Pave. Meljo. Ti ću vatrogasiti. Šta gasiš sad? Najmlađi. Amo da opet. Borići ili Borovi, oni najgore kad se zapale i gore, i to je jedan do drugoga. Dakle, imamo... Kad se maknemo malo vani, onda se vidi da ima tih Borića, ono, stvarno jedna velika porošina na dva mista. To je Poviću Sumpetra prema Malome Ratu, dakle jedan na drugome. To je svaki 10 cm je bor i sad su oni su bili pol metra, metar, sad su već 2 metra. I to su ogromne površine i druga površina, ja vam reći, od suvog potoka pa prema Krilu, pa gori prema selu. Točno se vidi jedno veliko srce, koliki su ti borovi, tu da se upali šibica, vi znate da to bi sve planilo. Sad, pričamo o planu, provedbeni plan unapređenja zaštite od požara. Ako mi njih sve po taracanu, po kosima, ovdje smo tornim pilama, uzmemo sve pa ih skinemo, pa ih stavimo u kamion, pa bacimo na porak na krilo, pa ih zapalimo, njih više nema. To su privatne parcele. Mi smo privatnih parcela skidati ne smijemo, ali da napravimo jedan taj plan da te ogromne površine, bilo zakonskim aktima, zakonskim aktima da prisilimo ljude da to privedu svrsi, da stave maslinik, da skine te borove, bilo nekakvim javnim akcijama pa da mi to ono, nekako subvencioniramo pa preglamo i skinemo, ali to je ko bure baruta, ko mina, ti borovi jedan na drugome i tako velika potiče. Dakle, to kad se gleda s mora, to je najveća opasnost od požara. I sada možda plan provedbe, ne za ovu godinu, ali za do godine, ili kako razmisliti, kako da mi te veće površine, bilo zakonski, bilo operativno na terenu, riješimo i da toga nema, da to budu relativno obradive površine. A dobro, evo, možda za razmisliti. Ja bi se kova trogaza sad potpuno s otim složio, samo to je iz iskustva do sadašnjih teško izvedljivo i radi tih privatnih parcela i radi nekih organizacijskih stvari, a u svakom slučaju održavanje i da svak svoje održaje, to bi već doprinjelo u manjoj ugrozi od požara. Ali evo, možda komunalni redar ili neko možda ima ingerencije za neke stvari, pa će on, ako ima, obilaziti. Javio se Duje da ne dođe. Ne znam ko bi mi mogla na to odgovoriti. Znači, situacija, privatno zemljište, privatno zemljište, znači zelena površina i na toj zelenoj površini, znači ne građevinsko područje. Da li postoji mogućnost ovo što je spominja Damir,
te borove da se uklone. Jer ja imam informaciju da se taj bor ne smije uklaniti. Ne smije. Zakonski se... Prosi je sprorediti, odgojiti, tako dalje. Da ovo je skozu dobrosti i dalje. Mi smo imali jedno naše iskustvo prije dosta godina na Ivašnjaku, su se radile određene prosjeke, pa se kasnije ušlo u sudski proces sa određenim vlasnicima, pa je bilo strahovitih problema, u biti je svakako bila intenca i dobra namjera da se to smanji, ta potencijalna opasnost. Tako da je to dosta isprepleteno, ovdje kod nas je, ja mislim, slučaj da je još manje ima u vlasništvu Hrvatskih šuma, nego je sve više manje privatno vlasništvo, tako da to otežaje. Pa mi imamo probleme i sa komunikacijom na cesti, gdje su grade preko ceste i razbiju se auta i retrovizori, pa se to teško može dovesti u redu. U svakom slučaju bi bilo poželjno. Mogu ja da jedna stvar, recimo, to je normalno problematično kad se rade područja po šumom, a opet je možda bi zakonski bilo to moguće vidjeti, ali su vidjeti da li je zakonski moguće ako je kultura u katastru poljoprivredna, da onda nema veze što je u naravi šuma. Možda je to nekaj bitni element, ali recimo općina Kostranova je radila, davala poticaj za krčenje poljoprivrednog zemljišta i sadnju kakvih granica. To je i ono počki bilo kakvih, i to je u Kostrani se pokazuje izvanredno pored sufinanciranja izgradnje suhozidova na tim poljoprivrednim parcelama, to ide. To ima strana radi odlično. To kod njih jako dobro funkcionira. Uvjet je naravno da je to podređena površina, da je vlasnik jednako zjedan, da on se obvezuje u roku od 2 godine od kad se oni plate bage za to krčenje zemljišta, da on obvezuje se 2 godine, ne zna se na pamet, posaditi sadnic i držati ih određenu temu. Dobro, može pitanje za pauzu, da li ti je poznato koji je rang investicije u proračunu po strane? 100.000 milijuna, 10 milijuna? Mislim da je značajni iznos, to sad napamet, ono ne mogu sad. Znači da je ovdje malo s njima mladati, to je to skoro zanimljiv projekt. Daleko su. Dobro, pa ima, postoje na njih stranicama su svi programi koji će njih odvijati. Ako nema po ovome ništa više, jer ima niko da nije se niko javljao, onda možemo dati na usvajanje i ovih provedbeni plan, to je za. Je li ima neko protiv? Ko suzdržan? Evo, s ovim smo iscrpili i ovo, s obzirom da nemamo aktualnosti, ja bih vas samo zamolio za sekund, evo, bili ste kooperativni, evo, dobit ćete vi, samo da završim misao. Znači, ove aktualnosti koje je spominjao gospodin Zelić u početku, zadnji put smo spomenuli da se mogu, ja ću iskoristiti kao evo sad predsjedavajući, priliku da to rečem, znači, svi vi možete iskoristiti to kroz period i do sjednice i prije sjednice, znam da tu ima prijepora, a isto tako, evo, malo mi je čudno da niko ne postavlja na primjedbe o dnevnom redu, eventualno prijedlog da se uvrsti točka pitanja, vijećnička pitanja, bez obzira što ona nisu u ovome, pa da se o tome eventualno glasa, pa da se i uvrstu, ako već nisu. Evo, gospodine Zelić, za gospodine predsjedavajući, štovane kolege, molim vas samo za jednu minutu stojiti. Ja cijelo ovo vijeće pokušavam kazati sljedeće. Ova današnja sjednica je točno preslik toga. Iste tehnikalije, usvajanje, jedna sjednica, druga, 3 zamisli. Onda godišnji izvještaj, analiza, sve što moramo u redu. Nigdje života, nigdje rasprave o ovom i onom, nigdje vjesničkih pitanja, a ima ih na tisuće ljudi pitaju. I ako vidite da smo tron, da nikada niko ne napiše, stavite kad se udostojite na zadnju točku aktualnosti i tada uopće nema nikakvih pitanja, pa ja bih kad bi legao na večer se upitao, pa čekajte, nešto ne valja. Dajmo se ponašajmo kao svi, stavimo na svaku sjednicu 10, 20, 30 minuta vjetnika pitanja glavnosti, jer mene ljudi pitaju, ne znam da li vas. Nema dana kad mene neko ništa rašta, vjetniče, vlasti, mi smo zajedni, svi vlast ponavljamo, samo, što je to, ništa, evo. Ovo su čiste tehnikalije danas.
gdje je život, gdje raspravljamo o nečem o čemu ćemo izdjeliti, što je da su prostaviti na pomoć, toga nemamo predsjednika, toga u našom vijeću ne. Analizirajte sve sjednice, samo ono što moramo, to gotovo. Mislim, stravično. Oprostite kolega, ja tako to vidim. Hvala. Ne želim se pravda, ali ja mislim da sam vam prije našao, evo, pa i hvala na sugestijom da se moglo postaviti pitanje zašto nema vrijednosti pitanja. Niko, državi na ovaj način nije izbjegao pitanja kada se bojimo. Ja nisam se stavljao dnevni red, pa ne mogu dosljedno odgovoriti, ali kažem principijalno da sam zato da se svaki put rešiška pitanja uvrstu. Ali mislim da nije samo... Gdje su tematske serije? Nije samo stvar, nije rešiški pitanja. Nije stvar, ništa. Profesore, nije stvar samo ni vječničkih pitanja, evo i večeras su na neki način šture rasprave, znači moglo se puno više i kroz ovo pitati i razgovarati. Evo, gospodine, molim vas, samo život je prije sam rekao da ste bili kooperativni, svi skupa, pa da, ajmo ostav u tom tonu, da čujemo gospodin Vuković. A evo, u prilog ovoj diskusiji gospodina Zelića i ovog što ste vi rekli, zašto na pri raspravi dnevnog reda niko ne spomene staviti na dnevni red vijećnička pitanja. Bar mi iz opozicije smo više štufi to predlaga kad pozicija neće prihvatiti. Prema tome, ili dajte da idemo da je svaka sjednica vijeća vijećnička pitanja i da se mi kao vijećnici za vijećnička pitanja možemo pripremiti i postaviti konkretna pitanja i možemo se dogovoriti da to bude poslije svake sjednice i rasprava koje jesu pola sata, da damo mogućnost da se postave ta pitanja. Jer aktualnosti, kako su ovdje navedene, ja imam tri aktualnosti, nisam želio primjera da mi jednu stavite, jer ako stane jednu nisam druge primio. Do sljedeće sjednice vijeća to mi više nije aktualno. A daj nam se mogućnost samo postaviti jedno pitanje kroz aktualnost. Ako što vi meni dozvolite, pa da ja postavim kroz aktualnost u mrkvo pitanja koliko ću ja postaviti, onda ću ja svaki put postaviti pitanje aktualnosti. Pa je postavio pitanje. Općinska imovina na čudan način završila u županijskom vlasti. Pa da to nije tema za nas, zašto, kako imamo pravnike, vidimo koji to, što je, mi smo dužni čuvati to svoje, bili da na voli imovim neko napadne na taj način, da mi odluđi na čudan način, da mi ja stajem. Ja nema pravo za to, a ja se ovdje osjećam kao vlasnik općinske imovine i ljubi sam dužan štiti kao i svoju kuću. Amen. Zahvaljujem, evo, je li imaš tu je potrebe, gdje si se javlja? Ako više nema, ja ovo sve što ste rekli, ja bi se mogao sa velikim dijelom složiti s otim, ali ja ne odlučujem o tome, pa evo neću niti se pravda, niti potencira priču, bendo, evo prije od ovoga. Pa smo mi iz oporbe bili, vi ste čini mi se bili baš za ovo da ne bude vijećnička. Ne, ja sam zagovarao vijećnička, to moje kolege iz ovih vladajućih mogu potvrditi da sam ovih zagovarao, da ja ne vidim ništa sporno u tome da bi vijećnička pitanja bila svaku sjednicu, jer smatram da bi kroz njih puno stvari mogli i prezentirati ono što se radi, ne samo negativno, ako i tako neko doživio. Znači, nije, ja, to je moj stav bio i od početka, naravno ne mogu na sve utjecati, da ja samo više moram biti gotov. Evo, ja samo sam dopustio ovako jednu malu raspravu.